Evo ovdje rješavam 3 zadatka, u pitanju su jednačine sa množenjem i dijeljenjem razlomaka. Pa hajde krenemo od najlakšeg zadatka, od ovog A zadatka. Ja sam ovdje sa strane zapisao i pravila po kojima se rješavaju ove jednačine, a vidjet ćemo u zadacima kako ćemo ih iskoristiti. U jednačinama sa razlomcima najbolje je na početku obaviti pretvaranja mješovitih i decimalnih brojeva, pa to ćemo napraviti u ovom A zadatku. X podijeljeno. Naravno, bit će 1 puta 16, 16 i plus 9, 25 šesnaestina. 1,5 bi bilo 15 desetina, ali vidimo da se to može skratiti sa 5, pa ću to napisati sa strane i skratiti. To bi onda bilo 3 polovine i to ću da unesem umjesto 1,5. A sada prelazim na primjenu ovih pravila. Ovdje vidimo da je jednačina sa dijeljenjem, to znači od pravila može biti pravilo za dijeljenik ili za djelovac, pošto je dijeljenje u pitanju. Kako je x na prvom mjestu, a na prvom mjestu dolazi dijeljenik, onda primjenjujem pravilo za dijeljenik koje je ovdje na sredini i kaže da je dijeljenik jednak djelovac puta količnik. To znači dijeljenik x je jednak djelovac puta količnik, djelovac dolazi na drugom mjestu, a količnik je zadnji. I onda bi to značilo 25 šesnaestina puta količnik, to je 3 polovine. Sada sam u stvari dobio da je x jednako ovom množenju. Da bi uradio množenje, pogledam prvo da li se unakrsno može skratiti. 25 sa 2 ne može, 16 sa 3 ne može, tako da ću ja ovdje preći direktno na množenje. 25 puta 3 bi bilo 75, a 16 puta 2 je 32 u imeniocu. I još mi ovdje ostaje, pošto sam dobio nepravi razlomak, da ga pretvorim u mješoviti broj, dijeleći. Vidim da ide 2 puta, pa kad oduzmem 64, dobijem ostatka 11, što bi značilo 2,11 kroz 32, da je konačan rezultat. Idemo na ovaj malo teži zadatak, pod B. Isto ću prvo da pretvorim. 0,7 pretvaram u 7 desetina i vidim da to ne mogu da skratim, pa odmah pišem. Puta x je jednako. Ovdje sa desne strane jednačine vidimo da se ova dva razlomka mogu sabrati bez problema. Svešću na zajednički. Prvo ću da odredim zajednički za 8 i 4. Od 8 i 4 zajednički određujem tako da dijelim sa 2. Pa bi rezultati bili četvorka i dvojka. Opet sa 2. To je 2 i 1. I još jednom sa 2. Dok ne dobijem sve jedinice. I sad kad pomnožim ove 3 dvojke, to je 2 puta 2, 4 puta 2, 8. To je zajednički, a sada ćemo da proširimo brojac. 8 podijeljeno sa 8 je 1 i 1 puta 5 je 5. Plus 8 podijeljeno sa 4 je 2 i 2 puta 1 je 2. Sad prepišem 7 desetina puta x, a izračunam ovo sa desne strane, to bi bilo 7 osmina. Sada prelazim na pravila koja su mi ovdje desno, zapisana na papiru. Ovdje imam jednačinu sa množenjem, to znači ako je jednačina sa množenjem, jedino može biti nepoznat faktor, odnosno činilac, a taj faktor dobijem tako da proizvod podijelim sa faktorom. Ovdje je meni x drugi faktor, znači x će biti jednak, kaže proizvod podijeljeno sa faktorom, to znači prvim faktorom. Prvi faktor je 7 desetina, a proizvod je na kraju, to znači 7 osmina. Pravilo je proizvod podijeljen sa faktorom, to znači 7 osmina dijelim sa faktorom, a to je 7 desetina. Dijeljenje, inače u razlomcima obavljamo tako da prebacimo u recipročnu vrijednost ovaj drugi broj, znači djelovac, znači 7 osmina prepišem. Dijeljenje prebacimo u puta, u množenje,
a recipročna vrijednost znači 10 kroz 7. Znači zamijenim brojilac i imenilac njihova mjesta. Sada ovo množenje radim kao i malo prije. Prvo provjerim da li se unakrsno može skratiti. I vidim da se unakrsno mogu sedmica i sedmica skratiti sa 7, pa ostanu rezultati 2 jedinice. A 8 i 10 se može skratiti sa 2, pa je to 4, a ovdje bi bilo kod desetke 5. I onda dobijem da je x jednako 1 puta 5, to je 5, a 4 puta 1 je 4. 5 četvrtina opet ne pravi razlomak, može se pretvoriti u mješoviti broj i mješoviti broj bi bio 5 podijeljeno sa 4, 1 cijelo i 1 ostatka, to znači 1/4 uz ovo 1 cijelo. C zadatak je ovdje najteži. Opet ću na početku da pretvorim sve u razlomke, pa bi to bile 4/3 podijeljeno sa x plus 5/6, to prepisujem, jednako je 3/5. I sada da vidimo zbog čega je to teži zadatak. Mi ovdje na lijevoj strani jednačine imamo dvije operacije, podijeljeno i plus. Prije svega možemo da zaključimo da nijednu od ovih operacija ne možemo da uradimo. Zašto? Jer ovo dijeljenje ne možemo uraditi jer nepoznati djelovac ne možemo da podijelimo sa nepoznatom, a ni sabiranje iz istog razloga ne možemo da uradimo. Znači, nemoguće je faktički uraditi ove operacije, ali mi znamo u redoslijedu operacija da dijeljenje ima prednost. To znači, ovo ovdje dijeljenje bi imalo prednost ispred sabiranja. Ja sam ovo dijeljenje zaokružio i to ću upravo da prepišem u sljedećem redu, znači neću određivati direktno odmah x, već ću određivati 4/3 podijeljeno sa x i stavit ću jednako. To dijeljenje, odnosno ovo zaokruženo, je nama u stvari ovdje, sada ovako kada gledamo kao jednu cjelinu, u stvari prvi sabirak. Drugi sabirak bi bio 5/6, a zbir bi bio 3/5. I sad se mi zapitamo koliko bi u stvari bio, odnosno kako bi dobili prvi sabirak. Pa prvi sabirak znamo od ranije, izjednačina sa sabiranjem i oduzimanjem, da sabirak dobijemo tako da od zbira oduzmemo poznati sabirak. To je ovaj drugi sabirak. To znači zbir minus sabirak, 3/5 minus 5/6. Sada ćemo da svedemo ovdje, odnosno prvo da prepišemo ovu lijevu stranu. Ovo oduzmemo, svodeći na zajednički. Zajednički se opet može kao malo prije postupkom odrediti, ali ovdje vidimo da je 6, jer je dvica sadržana u šestici. Pa ajde sada da proširimo. 6 podijeljeno sa 2, to je 3, i 3 puta 3 je 9, minus. 6 podijeljeno sa 6 je 1, i 1 puta 5 je 5. Dalje imamo 4/3 podijeljeno sa x, znači opet prepisujem, jednako, ovdje će biti 4/6. I sada mogu konačno da odredim x, kako? Pa vidim da je ovo jednačina sa dijeljenjem, x je na drugom mjestu, to bi značilo od ovih pravila ja ću da primijenim ovo pravilo koje sam posljednje ovdje napisao, znači za djelovac. Zašto? Jer se djelovac nalazi na drugom mjestu u dijeljenju. A djelovac dobijem tako da dijeljenik podijelim sa količnikom. Dijeljenik je na prvom mjestu, znači idem dijeljenik, to su 4/3, podijeljeno sa količnikom, a količnik je na kraju, to znači 4/6. Dijeljenje ova dva razlomka pretvorim u množenje, a 4/6 u recipročnu vrijednost, znači 6/4. Sada možemo unakrsno skratiti, kad smo došli do ovog množenja, 4 i 4 mogu odmah direktno sa 4 skratiti, pa su rezultati jedinice, a 3 i 6 mogu skratiti sa 3, pa su rezultati 1 i ovdje je 2. Tako da dobijemo x da je 2 jednine, što bi u prijevodu bilo 2 cijela. I time su riješena evo sva 3 zadatka.